Lijep pozdrav svima. Nije mi bilo dugo, nisam ništa snimao, međutim danas imam jednu posebnu temu koja je jako aktuelna o tome zapravo zašto toliko mladi odlaze i čak što više nisu samo mladi nego odlaze i stari iz Bosne i Hercegovine. Da li je to razlog samo njihova plata, da li su to neki drugi razlogi? U ovom videu ću ja navesti neki 10 mojih razloga zbog kojih bi prvo ja otišao, a vjerujem da su i većina drugih ljudi otišli. Bilo koji od ovih razloga da uzmete kao pojedinačno, vjerujem da vam dovoljan to može biti razlog da napustite ovu zemlju. Iako sam veliki patriota, međutim kako vrijeme odmiče i kako se situacija odvija, vjerujem da će to biti sasvim realna opcija i sasvim realno rješenje. Prvi razlog zbog kojih vjerujem ja napustio ovu zemlju i većina drugih napušta ovu zemlju je upravo administracija Bosne i Hercegovine. Svjesni sam toga da bilo šta da krenemo, bilo gdje da krenemo, bilo koji papir da nam treba, koliko će nam biti potrebno vremena za samo jedan papir. Ponekad nije samo problem to što ne znamo gdje koji papir trebamo izvati, nego je ponekad problem i zapravo koliko mjesta moramo otići zbog tog nekog jednog papira koji nam je potrebno. Bilo da nam je potrebno da se vjenčamo, bilo da nam je potrebno da promijenimo, ne znam, prebivalište, da izvadimo novu ličnu, da vadimo novu poreznu karticu i slične neke stvari. I to je ono što je jedan od najvećih problema, što jednostavno ne možete na jednom mjestu izvaditi sve to što vam je potrebno ili nemate neko mjesto gdje se možete obratiti, odnosno da biste upoznali se sa tim šta vam sve treba, nego u većinu slučajeva dođete negdje pa čekate red, pa kad dođete tu na red odmah kad ne trebate, tu trebate neki drugi šalter ili na neko drugo mjesto, što vas dovodi do frustracije jer u većinu slučajeva vi gubite zapravo dragocjeno vrijeme, a i da vam nije vrijeme dragocjeno vi ga ipak gubite i nema potrebe da ga gubite. Drugi problem zbog kojega mladi napuštaju Bosnu i Hercegovinu je nepotizam. Svjesni smo toga da jednostavno što god vi završili, kogod vi bili, kakvi god vi bili sposobnosti, ne možete se jednostavno tek tako negdje pojaviti i reći ja sam taj, taj, došao sam da radim tu i tu. Bez obzira kako vi za sebe imali pozadnu, jer jednostavno naša situacija je takva da jednostavno nepotizam je obuzeo sve sfere života, bilo od privatnih sektora, u državnim sektorima pogotovo. I zbog toga, ako vi niste podobni, ako niste u nekoj rodbinskoj vezi sa tim nekim koji je tu, jednostavno nećete biti primljeni na posao. Bez obzira kakvi vi bili kao radnik, kakvi vi bili, ne znam, kao osoba ili kakvi vi imali sve sposobnosti, jednostavno vi niste taj zbog toga što niste podobni, a ne zbog toga što niste sposobni. I to je jedan od najvećih razloga po meni zbog kojih bi ja napustio ovu zemlju, jer zbog toga jednostavno niste u mogućnosti da parirate nekim drugim ljudima koji zapravo imaju neke bolje veze, iako znate da su mnogo loši u obavljanju tih poslova, pa zbog toga imate te probleme u administraciji gdje su postavljeni neki ljudi koji jednostavno nisu sposobni za to, jednostavno ne mogu adekvatno obavljati svoje poslove jer su došli tu preko nekih štijeva, odnosno ne budu. Treći razlog je također unutar tog drugog je nepotizma je poslovna segregacija. Šta to znači? To znači da i kada se zaposlite negdje u privatni ili državni sektor, također imat ćete problem da napredujete. Bez obzira kakvi bili, kako drugi bili plaćeni, kako drugi nešto radili, vi ako isto to radite, jednostavno nekada nećete biti omogućeni da isto budete plaćeni ili isto budete cijenjeni. Što je zapravo veliki problem i zbog toga vas dovodi do razmišljanja da jednostavno ne da trebate samo napustiti taj posao, nego jednostavno da trebate napustiti ovu zemlju gdje se ne cijeni baš radi trud onako kako bi trebalo. Četvrti razlog je zapravo pravda. Svjesni smo toga na svim vijestima svuda oko nas se dešava tu da jednostavno pravda je uvijek spora, pogotovo kod nas. Pa čak u većini slučajeva nije ni dostižna. Ako gledamo od najvišeg nivoa gdje recimo osnovne neke pravde nisu zadovoljene kakve su recimo Sejdić i Finci, kako vi možete očekivati kao neki obični građanin, obično neko fizičko lice da zapravo dovedete se, odnosno da iznesete neku pravdu ili da jednostavno dokažete da ste nekome u pravu. I jednostavno se morate priviknuti na takav način što ja ne podržavam i nikada neću podržavati, da trebate šutiti i raditi onako kako vam se kaže, bez obzira da li je to u redu, da li je to po zakonu, da li je to pravedno, jer drugačije nećete uspjeti, odnosno nećete obzirati i zbog toga ćete imati tu poslovnu segregaciju i na razne moguće načine će vas degradirati i jednostavno vam neće dati da idete naprijed. Peti razlog je politika. Svima je jasno da nam je na vrh glave te politike to dijeljenje u torove i mada ima ti ljudi neki koji su zadovoljni sa tim i koji vole da se dijele i uživaju u tome. Pričao sam u nekom od starijih klipova o tome zapravo kako nas
zapravo od djetinjstva uči na takve neke vrste podjela, ali politika već prešla svaku mjeru, jednostavno vidite da tu ne vodi ničemu i da da uvijek u nekom smjeru vuku jednu, u nekom drugom smjeru vuku drugu, treći opet u trećem, jednostavno nema napretka, nema dogovora i pitanje da li će ga ikad biti na ovakav način, odnosno na ovakvu strukturu koja je postavljena. I vidimo da je politika svuda oko nas, od recimo toga posla, zdravstva, pa bilo čega drugog da krenete, jednostavno svugdje je umiješala politika svoje ruke, pa čak i u vjeru, i, odnosno religiju, i to je zapravo jedan od velikih, velikih problema ove zemlje i većina ljudi i zbog toga napušta ovu zemlju. Šesti razlog, po meni jedan isto od najvećih razloga zbog kojih ja napustio ovu zemlju, zbog kojih većina ljudi napušta ovu zemlju, je zapravo zdravstvo. Zdravstvo nam je toliko užasno da jednostavno i kada dođemo negdje da se liječimo, većina ti neki doktor obavljaju neke privatne poslove i zbog toga neće da vas liječe u zdravstvenim ustanovama kako su državne, gdje vi plaćate redovno zdravstveno osiguranje, gdje imate te i neke izmišljene markice koje su uveli, ali jednostavno ne možete se liječiti jer kao aparati ne postoji ili ne rade i slične neke stvari, zbog toga vas pozivaju da se dođete kod njih privatno liječiti ili će vas uputiti na neke privatne klinike. I bez obzira što vi to plaćate, jednostavno niste u mogućnosti da se liječite. Osim toga, toliko su nas, kako bi rekao, navikli ti doktori ili smo mi navikli njih, u svakom slučaju problem u oba slučaja, da i kada smo liječeni u tim državnim institucijama, jednostavno osjećamo neku grižnju savjest, osjećamo neku potrebu da mi dodatno nagradimo te doktore, neću reći da im damo mito. A onda s vremenom je došlo na taj nivo da zapravo vas niko ni ne gleda ako uopće ne želite im podnijeti nečim, odnosno mitom, kako bi trebalo to zapravo reći. Jednostavno vas na taj način, kako bih rekao, ubijaju psihološki i automatski i fizički, jer ako u glavi niste dobro, nećete biti ni fizički dobro i zapravo došli se da liječite, a obol ćete zapravo od nečega drugog, jer vas ubija ta situacija da je zapravo zdravstvo toliko loše. Osim toga i neki obični lijekovi, najjeftiniji, oni zahtijevaju od vas da idete i kupovati, kao da svako ima novca da kupuje lijekove. I neke osnovne stvari zapravo isto ne možete tražiti, ne možete popraviti ponekad zube, jer isto, kako sam već rekao, ne radi im aparat za popravljanje zubi i takve neke stvari. I to je ono što će vas sigurno otjerati iz ove zemlje. A što je još veći problem je što sve više medicinskog osoblja odlazi iz ove države i što je sve manje pravih doktora. Pa je pitanje u budućnosti zapravo kako ćemo se uopće moći liječiti, pa čak i privatno možda neće biti toliko ispravno, jer nećemo biti sigurni da li su ti doktori položeni na, kako bi rekao, legalan, odnosno na pravi način. Sedmi razlog bi zapravo naveo tu tek onda platu, odnosno potrošačku korpu, svjesno toga da cijene normalno rastu u svim aspektima života. Sami tim što gorivo je poskuplo, automatski će poskupiti sve ostalo, međutim naše su plate uvijek ostale iste i potrošačka korpa je naravno porasla, ali plate su ostale iste, jednostavno mi tu ne možemo isfinansirati, ne možemo se priuštiti te neke osnovne potrebe. Pogotovo za neke obitelji koji imaju i djecu, znaju da jednostavno nemoguće sastaviti, što bi se rekao, kraj sa krajem nekom običnom prosječnom platom kojom se diče ti neki političari, zapravo je i realna slika svega onoga zapravo kako jeste i onoga stanja kako zapravo jeste. Osmi razlog bi naveo zapravo je nedostatak novca za luksuz. Većina ljudi zapravo kada ode raditi van, zapravo shvati da sebi može priuštiti neke stvari koje su tamo normalne, a kod nas luksuz, kakav je recimo markirani telefoni, markirana odjeća i neko obično putovanje, ljetovanje, nije bitno, sve to sada nama luksuz, jer u ovakvoj situaciji kako sada jeste, zapravo mi to sad ne možemo priuštiti i ako to sad priuštimo, to zapravo neće biti potpuno uživanje, jer ćemo znati da ćemo to na neki način morati nadoknati dodatnim radom ili dodatnom štednjom, što zapravo onda i nije bit toga da vi uzmate nešto luksuzno. Ali neko će reći nije nam ni potreban luksuz, luksuz je luksuz, međutim ako već radite i živite nije samo stvar da preživljavate, nego je potrebno se nekada dati oduška u tim nekim stvarima koje zapravo nisu toliko potrebne. Devetu stvar bi zapravo naveo taj odmor, gdje većina ljudi u Bosni i Hercegovini je situaciji tako da kada dobiju godišnji odmor, iako ga možda čak neće ni imati, jednostavno ga ne mogu iskoristiti na pravi način, odnosno ne mogu sebi priuštiti da otputuju negdje, da ga provedu na neki lijep način, da jednostavno prohodaju, ne moraju čak ni otputovati, jer će u svakom smislu
ako bilo što od toga uradi, osjeti to i neće se, neće se zapravo ni odmoriti, jer će razmišljati kako će to nadoknuti, kako sam već i rekao. I jednostavno, sa takim primanjima ovdje, jednostavno sad tu ne možete priuštiti, dok kada odete vani, ta neka mini putovanja su vam zapravo sasvim normalna i okej, okay, kao da, ne znam, ovdje izlazite u grad svaku noć, tako će vam biti okej okay da vani kada radite odjete jednogodišnje neko putovanje, što je sasvim normalno i realno, jer ako čitavu godinu radite, valjda možete sebi priuštiti da odmorite ti, ne znam, neki 10-15 dana koliko već moguće, jer ste zaslužili. I deseti, koji bi kao i prvi mogao čak zavesti razlog zbog kojeg mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine i vjerovatno zbog kojih će većina otići, zapravo da li ćemo uopšte moći zaraditi penziju. Naš penzioni sistem je takav da za jednog penzionera trebaju raditi tri radnika, a kod nas osim toga što nema radnika, jednostavno penzije su male. A ovom tendencijom odlaska mladi, odlaskom i stari, bilo koji ljudi, jednostavno ćemo doći u tu situaciju kada zaradimo penziju, jednostavno neće nam imati ko dati, a ono što nam dadne, to će biti mizerno i minimalno i jednostavno neće nam biti dovoljni za lijekove, a kamoli za preživljavanje. I zbog toga ja mislim da je to možda jedini razlog zbog kojeg bi ja vjerovatno napustio u Bosnu i Hercegovinu ako mi se ukaže prilika za to, jer jednostavno vidim da ne vidi, da nema tu nekog napretka, nema uopšte razmišljanja o toj situaciji, jednostavno ljudi koji bi trebalo tome da vode brigu apsolutno i ne interesuje tu, kako sam već naveo u tezi te politike, i zbog toga to će biti veliki problem kroz par. To bio neki 10 razloga, odnosno mojih 10 viđenja zbog kojih bi ja napustio zemlju, zbog kojih su drugi napustili zemlju. Vi ako smatrate da imate još neki od razloga zbog kojih ste napustili, zbog kojih ćete napustiti ovu zemlju, napišite mi u komentar. Vama hvala na gledanju, vidimo se nekom novom kliku videu, nije bitno.